pred Drava Internationalom, evo načelnik stožera grada Osijeka, Dragan Bogin, ima najnovije informacije, pa se uživo uključujem u požar. Da, požar još uvijek, nažalost, nije pod kontrolom. Vjetar puše, nosi dim prema jugu, dakle, dalje od grada Osijeka, ali prema naseljima Turovac, Luka, Čepin, tamo je preporuka da ljudi svakako ne poravaju grada Osijeka prema kojem za sada ne ide tim, preporučili smo mjera opreza svima koji ne moraju da ne moraju da ne moraju, znači